Izvodila se i u Mostaru ove godine filmska glazba, ali Posuš je trebalo u sklopu Posuškog lita doživjeti svoje treće izdanje koncerta filmske glazbe u organizaciji entuzijasta, koji glazbenu i općenito kulturu u ovome gradu potiču dugo vremena. Je ove godine unutar projekta velikog koji se zove Kultura rastura, održavamo i treći koncert filmske glazbe, nažalost bez publike. Nadamo se da će publika popratiti događaje preko ovih društvenih mreža i radio postaja ili televizijskih postaja, ako bude ovaj... Skoro 50 izvođača uz publiku koja bi se sigurno okupila u velikom broju izlazi van trenutnih dopuštenja. Općina i drugi nadležni organi su izišli u susret da se ipak napravi ovakva verzija koncerta gdje će svoje umijeće pokazati mnoštvo mladih talenata. Isti je tim, ali budući da se radi o jednom većem projektu, uključili smo još neke suradnike sa strane, znači projekt Kultura rastura obuhvaća i Rock Akademiju Posušje i Plesni studio i filmske večeri i svašta nešto. Jedan od tih događaja je koncert, ista ekipa radi što se tiče umjetničkog dijela koncerta samog i marketinškog čak. I hvala stvarno svima još jednom što se potrudili u ovakvim uvjetima da napravimo ovo za našu Hercegovinu, za naše Posušje. Just a birthday, you make me forget myself. I thought I was someone else. Ki 30 do 40 djece koji pohađaju tu Rock Akademiju, također i u Plesnoj Akademiji iz Vrk imamo neki 40-50 polaznika nižeg uzrasta. Sve smo to obuhvatili u taj jedan projekat ove godine koji financira USAID, hvala im još jednom. Suradnja sa Rock školom Mostar, dolaze njihovi predavači, po njihovom planu i programu se radi i u Posušju i djeca iz Posušja imaju priliku naučiti potpuno besplatno svirati neki instrument, osnovati bend. Uvijek se pazilo na to da produkcija, to je sama izvedba koncerta, uvijek ide korak naprijed. Budući da je Enio umro ove godine u Morricone, njega se moramo sjetiti. Sve nas je zadužio, pogotovo za tu filmsku glazbu. Posušje mu može vratiti u ovom obliku koji će biti ove godine. Ostalo su sve to, naravno, filmski klasici, soundtrackovi, u aranžmanima naše djece iz Rock Akademije, naše djece iz glazbene škole. Ja sam zadovoljan programom ove godine, čak zadovoljniji nego prošle. Ako sve bude išlo prema planu, poznatim soundtrackovima, bez obzira putem koje tehnologije, uživat ćemo idući četvrtak 13. kolovoza.